Thank you. Madame Lochbihler, la parole est à Monsieur Picula. Voilà. Podržavam izvješće o zajedničkim pravilima i postupcima za implementaciju instrumenata Unije za vanjsko djelovanje, budući da zbivanja izvan njenih granica imaju direktne posljedice na naše građane. Pozdravljam produžavanje primjene instrumenata za stabilnost pokrenutog još 2007. godine, jer su se njime značajno intenzivirale aktivnosti Unije na području sprječavanja sukoba, upravljanja krizama i izgradnje mira. Već kao zemlja partner tijekom pregovora o članstvu u EU, Hrvatska je počela doprinositi mirovnim misijama, a trenutno sudjeluje u njih tri. Posebno podržavam mjere za jačanje sigurnosti te prevenciju i suzbijanje konflikata. Naglašavam važnost projekata prekogranične i regionalne suradnje. Ta suradnja i održavanje dobrih odnosa sa svim susjedima, pogotovo sa zemljama Zapadnog Balkana, imaju važnost ne samo za Hrvatsku, već povratno i za sve zemlje članice. Teritorij Hrvatske zbog svog zemljopisnog položaja gotovo u potpunosti odgovara kriterijima za sudjelovanje u prekograničnim programima s regijama susjednih država koje se financiraju iz fondova EU. Od 21 hrvatske županije, njih 18, izravno granični sa susjednim zemljama. Hvala. Monsieur Picula et le dernier intervenant sera monsieur Val Jalo pour une minute. Hvala lijepo. Pa upravo su vanjski instrumenti EU najbolji dokaz da EU nije neki distancirani i u sebe zatvoreni entitet, nego politički prijatelj spreman pružiti ruku svima onima koji je trebaju, bilo u demokratizaciji, sociopolitičkoj transformaciji.